Ako pitaš igrača Maroko da li je ovo prijateljska utakmica, prije toga sam izjavio ovo će biti utakmica za njihov život. Tako da tvoje pitanje je totalno kontra pitanje. Ja mislim da će se bacati na glavu kao nikad prije u životu, jer će s tim zapravo oni postati besmrtni u svojoj naciji, heroji i živjeti na tim uspomenama cijeli svoj život. A mi ćemo igrati isto tako jer jednostavno nas osmora koji smo proživjeli Rusiju ima tu jako puno mladih dečki koji to žele osjetiti, doživjeti, pričati svojim unicima, tako da na kraju ova je utakmica borba života i za nešto predivno što ćete držati do kraja života. Tako da ja ne znam, friendly game je very bad word. Njega da ne uzme.